Lijep pozdrav svima, hvala što ste došli na našu konferenciju za medije, kolege Marka Sladoljeva i mene, gdje želimo progovoriti o velikim problemima koje imamo u školama, u odnosu nadležnog ministarstva prema učiteljima i odnos nekog društva prema djeci, nastavnicima i obrazovanju je odnos tog istog društva prema vlastitoj budućnosti. A nastavničko zanimanje proteklih, pa mogu slobodno reći 2 desetljeća, degradirano je u svakom pogledu. Nastavnici su postali meta ministarstva, koje se potpuno ne snalazi u izmjenama i provođenju reformi. Dakle, ministar Fuchs provodi reforme bez baze. Jučer do 18 sati na večer sindikati nisu imali ništa službeno od ministarstva, prijedloge reforme koeficijenata svega. Dakle, nijedan službeni, osim onoga što su pročitali u medijima, dokument nisu imali. I to vam pokazuje kako se ministarstvo odnosi prema učiteljima. Zadnja rupa na svirali. Imamo dakle metu ministarstva koje se ne snalazi, kao što sam rekao, u provođenju reformi. Nastavnici su onda i meta nasilnih učenika. Nastavnici su meta isfrustriranih roditelja koji onda liječe vlastite komplekse na svoj djeci i svi žele da im djeca budu supermeni i doktori nuklearne znanosti i naravno samo odličan i ništa ispod odličan od uspjeha. A onda su isto tako meta ravnatelja pred kojima se ne mogu zaštititi, jer svi znamo da politika kroji kompletno školske odbore, a onda unutar školskih odbora štiti svoje ljude. I postavljam javno pitanje, vodi li uistinu ministar Fuchs politiku prema učiteljima na način da od učitelja stvara socijalne slučajeve? Prema uredbi o koeficijentima, čak i najbolji nastavnici, nastavnici koji su najvrijedniji, koji uistinu rade sjajno svoj posao, trude se i žive za te klince i rade kvalitetno svoj posao, bit će manje plaćeni od prosječnog ili, ako hoćete, lošeg javnog službenika isto sa visokom stručnom spremom. A onda vidimo da u strukovnim školama nastavnici društveno-humanističkih predmeta su postali po Fuchsu i po njegovoj reformi potpuno nepotrebni trošak. Dakle, u buduće ekonomiste, strojare, tehničare, elektrotehničare po Fuchsovom viđenju cijelog sustava nema smisla ulagati konkretno kroz nastavu povijesti. A narod koji zaboravlja svoju prošlost, slijepi ide u budućnost. Prema nastavnicima u Republici Hrvatskoj vlast se odnosi kao da ti nastavnici ne rade za državu. A za koga onda ti nastavnici rade? Matematika, fizika, informatika, te predmete koji su ključni, koji su na maturi, u doslovnom smislu više nema tko poučavati. Ministrova odgovornost je ta da je napravio, stvorio atmosferu da nam mladi ljudi, intelektualci, profesori koji bi trebali s oduševljenjem pa imat motiv da dođu u školu, to je predivan posao, da odgajaju klince, da im daju znanje, da ih spremaju za život, za fakultete, za sve ono što ih čeka, mi imamo da više nitko ne želi ići u školu. A zašto nitko ne želi ići u školu? Pa zato, kao što sam rekao, plaće nisu adekvatne, a ja bih rekao još važnije, atmosfera koja se stvorila oko škola i oko učitelja nije dobra u Republici Hrvatskoj. I evo, tu negativnu percepciju škole, učitelja, nadam se da ćemo imati prilike promijeniti nakon što srušimo ovu koruptivnu vlast na čelu sa mecenom Andrejom Plenkovićem. Pa evo, sad molim kolegu Sladoljeva. Evo, hvala svima. Dakle, prije svake turističke sezone, dakle, imamo dakle, apele ili članke poduzetnika, ugostitelja, da je turistički dakle, sustav pred kolapsom u nedostatku radne snage. I meni je to logično, Hrvatska ovisi o turizmu, njen BDP je jako veliki, ima udio. Međutim, postoji jedan sustav koji je zanemaren i koji ne ovisi o stranoj radnoj snazi i koja zapravo ne može egzistirati na stranoj radnoj snazi, jer profesor informatike iz Indije neće doći raditi u hrvatsku školu, jer će dobiti u Njemačkoj puno veću plaću, a mi smo trenutno suočeni sa stvarno kolosom obrazovnog sustava, jer u školi nema više ko raditi. Posebno je kritična situacija sa logopedima. Znači, logopedi u školi daju otkaze i otvaraju svoje privatne firme, jer je velika navala, dakle, djece koji imaju dislesiju, disgrafiju, dakle, i druge teškoće. Dakle, više nema ko raditi s tom djecom. Sa dječjim psiholozima,
dakle udio djece koje imaju depresiju, koji su razmišljaju o suicidu se strašno povećao. Dakle, škola je više nemaju školskih psihologa. Posebna je teška situacija s asistentima u nastavi. Dakle, zašto hrvatsku politiku zanima Hans koji će doći u Primošten na neki parti kojeg neće imati ko posluživati, a ne zanima Lucija koja ima Downov sindrom i koja će izgubiti svog asistenta u sred nastave, jer ta žena, asistent, ne može raditi za 500-600 eura. Dakle, naknada za asistente u nastavi je otprilike 5 eura, negdje više, negdje manje. Dakle, dijete koje je naviklo na svog asistenta, koje se povezalo s njim emotivno, znači kroz 3 godine, gubi ga u sred školske godine, jer ljudi ne mogu živjeti od tih novaca. Jer vi znate koje su to traume za to dijete kada se poveže s nekima, i to ja kao profesor u školi vidim, dakle, svakodnevno. Dakle, veliki su problemi upravo u tim, dakle, područjima, a da o profesorima informatike, matematike i fizike ne govorimo. Dakle, mi imamo slučaj da se niko na natječaj profesor informatike nije javio mjesecima. Dakle, nema, dakle, više, jer jednostavno ih više nema u sustavu, jer ne žele raditi za te novce. Dakle, apeliram za jedan, dakle, za politiku da postoji sustav koji, nažalost, funkcionira samo, dakle, na povećanju koeficijenata i plaća, i gdje se neće moći riješiti uvozom stranih radnika, jer je to drugačiji sustav od turizma, a vrlo je važan za hrvatsko društvo. Hvala. Hvala vam. Pitanja neka možda još? To je to. Hvala. Znači, vlada je predstavila očito su sinoć dobili konačne te koeficijente učitelji i nastavnici. Čujemo recimo i sindikata prepora da su spremni za sindikalne akcije, ova druga dva sindikata nisu toliko glasni. Što je to poštena plaća za jednog nastavnika u osnovnoj srednjoj školi i hoće li vlada ispraviti nepravdu kako se predstavlja ova reforma? Pa reći ću vam ovako, dakle, inflacija nas je ubila u doslovnom smislu, hrana je samo, troškovi hrane su poskupili oko 40%. I sad ja mogu pitati vas, odnosno hrvatsku javnost, kolika je to pravedna poštena plaća za učitelja koji radi punu satnicu, koji je razrednik, koji je svaki dan u školi 7-8 sati, je li to plaća ova mizerija koju dobije, dakle, od nadležnog ministarstva. Ako vidimo da je plaća nekoliko stotina eura samo veća u susjednoj Sloveniji, onda to jasno govori kako male države i manje od Hrvatske se odnose prema svojim učiteljima. I to vam govori ovo što je kolega Sladoljev rekao. Dakle, vi imate javne natječaje, nitko se ne želi prijaviti za profesora matematike, za informatike u školama. To je ogroman društveni problem. Nas više zabrinjavaju neke druge ne teme, kako bi rekao pokrovitelj korupcije Andrej Plenković, AP. Jeli. Dakle, ali ovo je ključna tema, tema odgoja i obrazovanja. I svaka država koja drži do sebe i do razvijanja svog društva, odgoj i obrazovanje, sustav školstva joj je valjda, ako ne na prvom, onda na drugom mjestu. A mi se bavimo, ne mi kao mi, jeli, nego, dakle, vladajući se bave s glupostima, a onda s druge strane imamo kolaps sustava među učiteljima i s našim klincima, ne? Dakle, država mora stvoriti atmosferu da mladi obrazovan kadar, koji je vrhunski kadar ako hoćete, da želi doći u škole. A niko neće doći raditi u školu za 1100 eura. Nitko. Dakle, evo, čuli ste, ljudi otvaraju svoje firme, bave se drugim poslovima. Dakle, mora se stvoriti bolja, puna atmosfera, a ova atmosfera trenutno koju su stvorili vladajući je ta da ne bježi samo 500.000 Hrvata iz Hrvatske, nego bježe ljudi glavom bez obzira i od škola, a to nije dobro. I učitelji nikad ne rade samo za novac. Ja sam radio 16 godina u školi, 14 godina u gimnaziji. Dakle, učitelji ne rade samo za novac. Ali bili bi licemjeri kad bi rekli da novac nije potreban za sve, za život, za kruh, za klince svoje, za vlastitu obitelj. I ta pravedna plaća mora biti barem 400-500 eura veća od ove trenutno koje nudi Andrej Plenković. Hoće li doći do vama štrajkova? Ako oni koji vode učitelje nisu na daljinski nikoga, i ako im je u interesu dobro učitelja, onda je ovo baš pogodno vrijeme da se izađe na ulice. Kada, ako ne sada?
izgleda mi kao jedna loša predstava u ZKM-u, a znate šta je jedino sigurno iz svega toga? Kogod bude izabran za glavnog, za čelnu osobu, dakle, ključno je to da nikada više hrvatska javnost i vi novinari, a onda i mi zastupnici, nećemo čuti za nikakve poruke u kojima će se spominjati famozni AP. I da, na mig AP-a, famoznog AP-a, bit će izabran i taj čovjek na čelno mjesto. Onaj ko bi trebao, od kojeg bi trebala strepiti koruptivna hobotnica i onaj, dakle, ko bi trebao biti alfa i omega borbe protiv korupcije, nepotizma i zaštite demokratskih tekovina u Republici Hrvatskoj, bit će čovjek koji će biti poslušnik AP-a. I na njegov mig nestaće sve buduće poruke koje ikada su trebale postojati, a povezane su sa korupcijom i nepotizmom Andreja Plenkovića.